Vukovar do memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru, gdje ćemo se svi skupa pokloniti poginulim sudionicima obrane Vukovara, hrvatskim braniteljima, herojima grada, simbola hrvatske slobode. Kolona sjećanja proći će ulicama Gundulićeva, kardinala Alojzija Stepinca, Frankopanska, Nikole Andrića, Stjepana Radića, Trg Slavija, Bana Josipa Jelačića do memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata Vukovar, gdje će se odati počast poginulim hrvatskim braniteljima i svim žrtvama grada Vukovara u Domovinskom ratu polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća. Nakon dolaska na memorijalno groblje žrtava iz Domovinskog rata grada Vukovara, molitvu i svetu misu za sve pokojne i nestale predvoditi će monsignor Mate Uzinić, dubrovački biskup. Grad Vukovar zahvaljuje svima koji uvijek, a poglavito u ove jesenske dane sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. godine, u svojim srcima nose junake obrane grada, simbola hrvatske slobode. Thank you.